Ljetu je lagano kraj, a onda kreću boksački mečevi našeg dragog AP-a protiv dragog ZM-a. Naime, čini se da je stvar u uvođenju vojnog roka, navodno bi to trebalo krenuti iza nove godine, a gospodin ZM se silno naljutio i tvrdi u nekakvom intervju koji sam vidio u medijima da bez njega to neće proći. Jer on je, kaže, vrhovni zapovjednik vojske, a to je stara hrvatska priča gdje nije sasvim jasno ko ima kakve ovlasti. Kada zapravo čovjek zapovjeda vojskom? Svaki dan ili samo u trenucima nekakvih ratnih djelovanja i tako dalje? Dakle, zbog čega bi netko zapovjedao vojskom u vrijeme mira, ako nas niko ne napada, ako ne ratujemo i tako to. Ali, jeli, gospodin ZM traži da on bude strašno važan i tu su mu smjestili, kako bi to narod rekao, pušku. Naime, tvrde, i to je iznio AP u javnost, da se 350 puta vozikao razno raznim helikopterima, avionima i tako dalje, što je 1 milijun eura štete po hrvatski narod. A onda se javio ZM koji tvrdi da on se nije vozio 350 puta, nego 75 puta, u što ozbiljno sumnjam. Naime, on ima jednu sklonost da se stalno negdje vozika, i dok je bio premijer imao je sklonost da se vozikao, kažu najviše se vozio do Hvara, što nije čudno, tamo je rezidencija, jel te, državna, gdje on ljetuje, gdje boravi i tako dalje. Pobrojali su mu sve gdje se, što se, kako i kada vozikao. On se zbog toga strašno razjario, pa je tvrdio da je gospodin AP vozio ekipu ADZ-jaca od Zagreba do Dugog Sela nekakvim, nemam pojma čim, helikopterom i tako dalje, što je ovaj demantirao. Dakle, ukratko rečeno, mi ćemo ovu jesen imati tarapanu, imat ćemo ju zato što su predsjednički izbori i što, dakle, odlučuje o sudbini Hrvatske. Ako pobjedi Dragan Primorac, mi ćemo imati jednu situaciju mira, situaciju ADZ-aca koji vladaju bilo državom, bilo predsjedništvom, jeli, ako pobjedi gospodin Primorac, bilo europarlamentom, dakle divota. Ja vladam svugdje, nigdje nemam konkurencije. Vidite i sami što se događa u DP-u, cirkusi, svađe, Pendrava protiv Radića, sve to ide, ja se slažem sa komentatorima, na ruku gospodinu AP-u, jer on će moći dok vlada birati koga će uzeti. Pendravu ako bude tih i miran ili Radića ako bude tih i miran. Divota za ADZ i divota za njegovu poziciju. Ja moram priznati, bez obzira koliko neki ne voljeli ili voljeli ili ovako ili onako, da je ADZ vješt. Ne samo što su 3 puta uzastopno dobili izbore, što se nikad nije dogodilo u povijesti baš od 2000-te, dakle ne govorimo na početku samo, da neko tako dominira, da je neko tako glavni, da je neko tako važan, da je netko tako uspješan. Dakle, ADZ može birati što god hoće, koga god hoće, birati mladu, kako bi opet narod rekao, jer njima je sve jedno. Oni su vlast, ADP, ovaj, onaj, već čitam da traže ispod žita one koji će ih podržati, s kojima će vladati. Na kraju će taj DP propasti, završiti kao strančica od 1% i biti eliminirani kao što su bili eliminirani čuprijaši i dan danas se od toga nisu oporavili.
A što se tiče oporavaka, vidite i sami, dakle, malo mi je bolje nego prije. Izvuću se, muka mi je, bolove još uvijek imam, nije mi lako. Još jednom vas upozoravam sve bez obzira koliko vi mene tješili. Ali moramo voditi računa o svojim godinama koje imamo, o svojoj starosti. Ja nisam, jeli, ne osjećam se starim, ali hrvatska javnost mora znati da kad prijeđe 60 godina da si službeno u kategoriji staraca, dakle ja ništa ne lažem. Kako ste divni i krasni, kako ste jako puno pridonijeli mom oporavku, jer da nije vas, ja bi pao u tešku depresiju. Znate, i sad sam u depresiji i nisam 2 tjedna izašao iz stana. I muka mi je, i svašta mi je, i da nije bilo vas, ja se ne bih spasio. Imam psihopata, pa tako ih uvijek imam. Evo, jedan se javio, kaže, komunistički kanal. Šta se tebe tiče, je li to komunistički ili ovakav ili onakav kanal? Smrdonjo, ima stotine milijune kanala na stotine jezika, pa odi na te kanale. Što se lijepiš za mene kao uš? Što bi ti htio da ja plečem i pjevam tako kako ti hoćeš? E pa to nikad nećeš dobiti. O tome se cijelo vrijeme radi. Zato ću vas nagraditi jednom istinom koju nisam znao. Ja bih kupovao muzgavce, bilo da su lignje, bilo da su lignjuni i tako te stvari. I onda pola dana čistio. Dame i gospodo, naučili su me u Istri neki ljudi. Kaže, cijelog muzgavca ili lignju stavi bilo gdje, u sić pa u pećnicu, na tavicu. Ispeci ga, dakle, kompletnog neočišćenog. Kad ga staviš na stol, kad je gotov, izvuci onu us, onu nekakvu, kao kralježnicu, neku vrstu. Izvuci i makni ono oko. I pojedi. I vidjet ćeš kako je prekrasna ta unutrašnjost koju sam ja toliko čistio i tako dalje, bez veze bacao, a fenomenalan okus ima. A usput, jeli, Ape i Zem će odmah krenut radit muzgavce, odmah će krenuti u boksačke mečeve, a dok se oni boksaju, meni je drago, jer imam video. Jer imam aktualan video. Dao Bog da se svakog dana oni boksali, da ja mogu komentirati. Oni, DP, ovi, oni, lijevi, desni, nek se boksaju. Gledajte moj YouTube kanal koji je jako popularan. Ja sam vam već rekao 1000 puta, nesreća je zahvatila svijet sa koronom. Meni je to donijelo neočekivanu sreću, jer su ljudi doma bili zatvoreni u svojim stanovima. Sve je bilo zatvoreno, pogotovo u nekim zemljama koje su imale radikalne mjere. Vrtjeli su po raznim internet stranicama i otkrili mene. Od tada ja imam mega popularan kanal koji gledaju svi i svi znaju. I širi se glas da sam ja nekakav influencer ono, na ulici. Pazite, nekad sam radio na Hrtu pa su pokazivali prstom enoga onog i Žive istine ili, ne znam, Istrage. A danas pokazuju prstom da sam influencer. Nisam influencer. Ja ne reklamiram plastične šlape, ja govorim političku istinu jer sam politički aktivist i vi to jako dobro znate. Zato kažem, taj YouTube kanal gledajte, jer govori istinu, jer se ja nikoga ne bojim, jer me nitko ne hrani, jer 17 godina nisam zaposlen bilo gdje, pa onda mogu raditi što god hoću i pričati što god hoću. A gospoda AP i ZM i tako imaju svoje izvrsne plaćice, digli su si plaćice za 70%, prema tome neka i trpe da ih neki Stojić jeli svaki dan šilji. A molim vas lijepo pogledajte i Patreon kanal, tamo su videa za moje pretplatnike, tamo su dijelovi moga romana, koga želi čitati, neka čita.
jer 15 godina nisam uspio objaviti niti prvi, niti drugi roman, iako su od A do Ž gotovi, od naslova do onog zadnjeg što piše kraj. Čitajte, vidite, usporedite s drugima, pa vidite li ti drugi vrijede koji svaki 7 sekundi objave nešto. Muchacho Channel, čim prođu ovi skandali, jel, sam sam si ih priredio, sa ozljedama, sa kojekakvim plavišima na oku i tako dalje, e onda krećemo sa Muchacho Channelom i vidjet ćete kako je kvalitetna ta emisija, jer ja sam rekao, mogu ja dobiti Acu Priju, mogu ja dobiti, nemam pojma, Maju Šuput, dotrčat će na koljenima, ali želim ljude koji su obilježili hrvatsku kulturu, velike umjetnike, glumce, pjevače, novinare, dobro, nisu novinari umjetnici, ali neki od njih jesu umjetnici na svoj način, tako da kažem, uživajte, jesen stiže, dame i gospodo.